Danas smo održali sastanak sa proizvođačima peleta u Crnoj Gori i razgovarali na cijenu da se ograniči cijena peleta za potrebe građana Crne Gore. Dakle, imajući u vidu da su povećani energenti inputi za proizvodnju peleta, da je ove godine cijena sirovine značajno povećana u odnosu na prethodnu godinu i da je cijena nafte i naftnih derivata povećana koja značajno utiče na proizvodnju peleta, ove godine za građane Crne Gore smo se dogovorili da cijena peleta kod proizvođača, to jest u peletarama, fabrikama koje proizvode pelet, da bude 269 eura po toni. Svaki građanin Crne Gore može prvi put da kupi 2 do 3 tone, a kasnije, ako bi hvalilo, može dokupiti to što mu je potrebno da grejnu sezonu dočekamo bez ikakvih problema. Količine će biti obezbijeđene, to smo dobili uvjeravanje od svih proizvođača, tako da apelujem na sve građane Crne Gore da ne kupuju neke enormne količine, da nema potrebe za bilo kakvom panikom. Što se tiče grejanja na pelet ove godine, bit će sasvim snadbjeveni i procedure za kupovinu i sve ostalo će biti sasvim jednostavne. Da li će cijena u određenim maloprodajnim objektima biti veća? Vjerovatno da hoće, jer svi hoće da imaju maržu. Dakle, ovdje je 269 eura sa PDV-om i apelujem na sve kupce da kupuju kod svojih najbližih proizvođača kako im transport ne bi dodatno opterećivao ovu cijenu koja je i te kako najniža u regionu, jer u ovom trenutku ispod 400 eura nigdje u regionu tona peleta se ne može kupiti. Vjerujem da će sve biti onako kako smo se dogovorili. Još jedan apel svim građanima da će peleta biti, da će svi biti snadbjeveni. Da li će možda u nekom narednom periodu cijene i dalje padati, o tome ne znamo, ali veća cijena od 269 eura sa PDV-om kod proizvođača neće biti.